Počeli su lokalni turniri, a samim time i Facebook profili klubova sve više postaju gurmanski raj sa slikama poput ovih. No mi znamo našu zadaću, pogledati klubove koje vi komentirate. Evo, danas ste mi baš pisali neki od vas, ali onak ne pratite. Pa šta ćemo s tim? Zato danas NK Brezovica. Drago mi vidjeti neka poznata lica u ovom klubu, sa nekima sam igrao, neki su mene trenirali, tako da već mi je sada Brezovica draža. Uvijek teško gostovanje bilo, a bome vidim i ove sezone. U jakoj konkurenciji prve Zagrebačke lige završili su na 7. mjestu, točno dioba između ovih ekipa sa pozitivnom i negativnom gol razlikom. Liga ove godine bome bila podijeljena konako na dva pola. Što se kluba tiče, stajaća mjesta na povišenom, sjedeća mjesta na tribinama, sve je to razvitak Brezovica u zadnjih par godina. Klub ima lijepu priču oko sebe i ne čudi što ugošćuju ovakve jake turnire tokom ljeta. Zbog svega toga, teren se mora redovito održavati, što se oni i trude kada je prirodna trava, nema tu, morate davati sve od sebe i nažalost ovisite o vremenskim uvjetima. Ali njima po ovim slikama ide dobro, naravno to se sve da sfrizirat, neće staviti ružnu sliku na Facebook, ja. Samo Brezovica, skroz zelena, koliko god možete gledat zeleno. Grb kluba je naravno u zelenom uz kockice u gornjem dijelu, imenom kluba te kako ChatGPT kaže ovako. Prikazana je stilizirana građevina koja nalikuje tvrđavi ili zamku s 3 kule, središnjom i 2 manjim tornjevima sa strane. Ovo je vjerojatno nadahnuće grbom grada Zagreba, koji također prikazuje bijelu utvrdu s 3 kule na plavi podlozi, popraćenu zvijezdom i polumjesecom. Naravno da ćemo vjerovati ChatGPT-u, zašto ne. Dres kluba prati tu zelenu priču, pa tako imamo zeleni dres marke Macron uz lijepo stilizirane ove crne crte po cijelom dresu. Grb je naravno na prsima te sponzor kluba Cafe Bar koje ime Green. A gdje se Green nalazi? Odmah pored kluba. Sve je to zaokružena priča, sve ima smisla. Ljudi, u ljetnoj shemi smo. Klubovi miruju ili feštaju ovako po turnirima, ali mi idemo dalje. Zato deni taj klub da vidimo kak je bilo prošle sezone. Kako? Ajde, idemo to.